Ulična rasvjeta u svim naseljenim mjestima, više od 20 obnovljenih škola, preko 200 km putne mreže, deseci tek izgrađenih objekata i tržnih centara. Dobro vrijeme za Cazin traje već 8 godina. Tokom dva mandata Nermina Ogreševića na poziciji načelnika, u ovoj općini investirano gotovo 45 miliona maraka. Iako obara rekorde u Unsko-sanskom kantonu, kaže da samo radi svoj posao. Sa tim poslom ja lično i moji suradnici ustajemo i zanoćivamo. Sredinom trećeg mandata postavljen je novi imperativ. Prije svega to je kanalizacioni sistem za koji smo okvirno obezbijedili 25 miliona maraka, koji će napraviti zaokružen ciklus ulaganja u osnovnu infrastrukturu. Glavni cilj tog ciklusa je da svaki stanovnik Cazina ostane i živi tamo gdje je rođen. Željeli smo da imamo 23 mjesne zajednice, da u svakom našem ruralnom i urbanom dijelu općine stvorimo približno jednake uvjete, a infrastruktura definitivno određuje osnovne uvjete života. Za osnovne uvjete života brinu se i sami građani. Ovdje ljudi dobrovoljno učestvuju u gradnji lokalne infrastrukture. Za 8 godina prikupili su 7,5 miliona maraka. Sami predlažu projekte na kojima će općina raditi. I na kraju udružimo se kao grupa građana i to realiziramo. Zajednička energija građana i općinske administracije zapravo je jedini recept za uspjeh, otkriva gospodin Ogrešević. Vrata općine otvorio i za sve i sa svima zajedno tražio rješenja. To na kraju krajeva i danas radimo. Kroz otvornu komunikaciju, iznošenje ideja, problema, određivanje prioriteta i tako dalje. Da ovakav način rada za općinu znači doslovce vjetar u leđa, vidi se na svakom koraku.